za takvi zahtjev, ali... Ja sam bila mlada, počela sam tek raditi, ona je za mene, upoznala sam je tada, jer do tada je nisam poznavala. I pamtim je po tome što je bila dovoljno čvrsta, a opet dovoljno pažljiva i mekana prema svima okolo nje, pa uključujući i pacijente, uvijek imala nekakvu pažljivu riječ, ali je bez obzira na sve to jako dobro nosila balans između svega onoga zlog što mu se događalo i onih naših nekakvih potreba i naših teških trenutaka koje smo imali. Neke riječi koje vam je tada uputila, možete li reći, jel se sjećate onako što vam je onako dalo snagu tu da izdržite? Ona je uvijek onako nama, ako je vidjela da smo mi sad već na izmaku snaga, onda onako, ajde samo naprijed, samo strpljivo, nemojte se ljutiti, nemojte biti nervozni, samo budite strpljivi i sve će biti u redu. Samo po dobro. Bila tiha žena, blaga žena, imala je razumijevanje za sve i kogod je zakucao na njena vrata, svakom je pomogao. Tada je i prvi brod, Ilok, Vukovar Ilok, bio organiziran od strane doktorice Vesne za Mostar. Od tada traje naše prijateljstvo. Svake godine smo kao delegacija kliničke bolnice Mostar dolazili u Vukovar za dan sjećanja. Pa doktorica Vesna s svojom ekipom skoro svake godine dolazi u Mostar. Rat pokazala se kao jedna velika i snažna osoba. Usudila bi se reći da je bila posljednji zapovjednik obrane grada Vukovara. A prema vama djeci tamo? Prema nama djeci je odvijek bila predivna, inače. U podrumu? I takva je, je bila prema djecom. Kako ste se vi osjećali u tom podrumu sa tih 10 godina? Pa sada svako dijete drugačije. Ja recimo sa 10 godina sam se osjećala prilično sigurno, s obzirom na sve njih koji su bili toliko veseli i toliko su skrivali sve te nemile događaje koji su zaista postojali oko nas. Pokušavali su to nekako zatomiti da mi to ne vidimo. Sigurno se ovaj grad puno više sjeća jer je bio stariji, puno je ozbiljnije to sjećao nego ja tada. Ali samu Vesnu Bosanac ću zaista pamtiti po događajima nakon rata. Ona je za mene učinila jednu jako veliku stvar. Da ne mjerilo, dakle ne postoji jedna riječ kojom se može opisati sve ono što je ona učinila, ali zacijelo ću je pamtiti po jednoj rečenici gdje smo imali jedan razgovor kada je rekla da je iznimno žao i da se ne može oprostiti što se dogodilo učar. Šutili smo neko kratko vrijeme, nakon čega sam ja rekla da razumijem zašto to misli, da bi sama vjerovatno na njenom mjestu tako mislila, ali da nikada ne ide u tom smjeru jer je puno više ljudi spisalo.